Svi koji su odlučili posjetiti jezero Petnju mogli su na trenutak pomisliti da je u tijeku vojna vježba. Ipak uniformirani muškarci s puškama u ruci i otprilike 20 kg opreme na sebi ovdje su došli rekreativno. Naime, u organizaciji Airsoft kluba Slavonija održavao međunarodni susret Airsofta. Airsoft je možda najbliže da približimo našim gledateljima nešto slično paintballu, samo je priča puno realnija. Priča je puno stvarnija, odigrava se na većem terenu, postoji zapovjedni lanac, susreti se znaju odigravati 24 sata, 48 sati i u tom periodu i u tom vremenu se ispunjavaju određene zadaće koje su vojnog tipa, tako da je cijela priča zapravo skroz realna stvarnom stanju. Airsoft je vojni simulacijski sport sličan paintballu u kojem se upotrebljavaju replike vatrenog oružja koje izbacuju kuglice od tvrde plastike promjera 6 mm. Oko 250 sudionika iz hrvatskih, mađarskih, slovenskih i austrijskih klubova sudjeluje u ovom susretu koji traje više od 48 sati. Iako je u pitanju rekreativna aktivnost, ona nije nimalo jednostavna. Određeni sudionici su već bili krenuli, što bi mi znali reći, u fight i sinoć, jutros. Ti ljudi neće spavati gotovo više od 50 sati. Vidite kakav je ovdje teren, brdovit. Dio ekipe ide i na PTF u Osijek, urbani dio ratovanja, da tako nazovemo. Zapravo sudionici ima i različitih dobnih skupina, mlađih, starijih, dosta ima ljudi koji su i prošli Domovinski rat, koji su bili u Domovinskom ratu. Imamo ljudi koji se još aktivno bave i u vojsci i u policiji. Uistinu široka lepeza ljudi odlučila se uz veliku dozu adrenalina na ovaj način rekreirati. Airsoft, reći će oni koji sudjeluju u ovakvim susretima, idealan je način za izbacivanje negativne energije. Pa same puške pokreće ili plin ili elektromotor, znači struja baterija, ispaljuje 6 mm kuglice koje nisu ispunjene bojom, znači tu dolazi do izražaja fair play, dolazi poštenje sudionika, znači osjeti se udarac u tijelo, digne se ruka, vikne se pogođen ili hit, zavisi gdje se nalazimo, jel? I obilježi se sa narančastim prslukom i onda se čeka svoje nekakav vrijeme provedeno s tim narančastim prslukom, ide se u meš i nakon toga možete ponovo ići u igru. Između paintballa i toga je razlika, znači prvenstveno puške. Drugo, vidite opremu, ovdje ima ljudi koji imaju opremu koja je istovjetna originalu, originale, skupu, kvalitetnu opremu, ljudi jednostavno to vole, žive za to, to morate živjeti. Ipak svi koji razmišljaju o sudjelovanju u ovakvoj vrsti aktivnosti moraju znati jednu stvar. Airsoft zahtjeva odličnu psihofizičku spremu. Za mlade ljude koji ne mogu proći taj vojni rok, vojnu obuku, ovo je možda idealna prilika da se upoznaju s nekakvim stvarima koji ih vežu za vojsku. Samog boravka u prirodi, vrste opreme, vrste naoružanja, jer puške su po svom vanjskom izgledu istovjetno originalu, čak i težinom. Ona se ne može, znači to moramo stvarno naglasiti, ne može se ni na koji način preurediti da ispaljuje nekako pravo zrno. Airsoft izvorno potječe iz Japana i Hong Konga. Svi igrači koji žele sudjelovati moraju biti punoljetni. Sa 16 godina smiju igrati uz pratnju roditelja. Moraju nositi zaštitnu opremu i imati sigurnosnu riječ za prekid igre u slučaju da nešto pođe po krivu. U Hrvatsku Airsoft došao prije 6 godina, a prije 5 godina počele su se osnivati i prve udruge. Danas je organizacija Airsofta u Hrvatskoj na visokoj razini, a interes za susretima je uistinu velik.